Zlatno je doba galilejskoga proljeća, svojom božanskom milinom, Gospodine, privlačiš mnoštvo. Okupljamo se, tvoja nova sinagoga, tvoja crkva. Jesi li u Petrovoj lađi na dobro znanom Galilejskom moru? Kao učitelj sjediš i pozivaš nas da slušamo. Podari mi vid, da te s prorokom Izaijom vidim kako slavan kraljuješ. Oživi moj sluh, da s prorokom slušam serafe dok ti kliču najsvetiji, sasvim svet, da s ljubavlju čujem i primim tvoju riječ. Probudi moju pamet, da se obratim, pa da mi u svom smilovanju daruješ oproštenje. Hvala ti što sam unutra, oko tebe, gdje su i 12 nositelja. Meni je Otac nebeski podario otajstvo svojega kraljevstva. Poučavaš nas u slikama iz života, učitelju sveti, a ja te nasamo u skrovitosti i tišini molim, pomozi mi da razumijem. Ti si sijač, ti si riječ, sebe sama daješ kao kruh razlomljeni. Otvori vrata mojega srca, da tvoja riječ ne ostane sa strane. Ti je čuvaj, jer svojim silama ne mogu pred protivnikom da je ne odnese. Izvadi mi srce kameno i daj mi srce koje se neće površno zaustaviti samo na početnoj radosti, nego će primiti onu tvoju, za koju želiš da bude u nama, da bude potpuna. Usadi svoj korijen duboko u mene, da me pritisci i progoni koje osjećam ne slome. Otkad si me stvorio, Gospodine, dao si mi svoj blagoslov i zapovjed da donosim rod. Tvoje je sjeme, tvoj je plod. Evo ove skromne zemlje od koje si me sazdao, tebi je dajem, da je poput svojega vinograda okopaš, zaliješ, čuvaš, pa da plod uzraste, uzdigne se u visine, velik, obilan.